Velika fešta od vina, Vinkovo u Stankovcima, održala se puna dva desetljeća. Kroz 20 godina s pravom se može reći kako je vinogradarstvo i vinarstvo u Ravnim Kotarima ponovno obnovljeno, ali i razvijeno, te su vina zadarskog zaleđa postala prepoznatljiva i iznimno cijenjena. Trud nije bio uzaludan i to je ključ cijele ove priče. Počeci su bili teški kao i svaki počeci u svakom poslu. Vina su bila ljuta, mutna, ocitkava, ona koja nisu bila takva, ona su imala miris na baču, jednom riječju, bilo je sve najbliže, bliže kvasini nego kvalitetnom vinu. Iza toga je krenuo jedan mukotrpan rad, edukacija vinara, vinogradara. Možemo kazati da je u vinogradima nešto bolje štimalo, međutim podrumi su bili katastrofa. U četvrtoj ili petoj godini je bila dilema da li ići naprijed ili od ove priče odustati, jer ljudi nisu lako prihvaćali nove ideje, nove metode, sve ono što im je nudila i govorila struka. Međutim, tu smo otrpili, izdržali. 20 godina poslije na tržištu ima Zadarske županije 4 milijuna boca. Prije 20 godina ni jedno jedino vino sa prostora Zadarske županije Ravnih Kotara nije bilo na tržištu. Na velikom gastrosolu Zadarske županije u kojem imamo svu moguću ponudu od voća, povrća, ribe, paške, janjetine, sira, jedino nam je falila boca vina. Danas je ta priča kompletna. 20 godina nije dug period, ali je dovoljno vremensko razdoblje da se uloženi trud i potrebna edukacija pretvori u djelo. To jest u ovom slučaju u kvalitetno i vrhunsko vino koje iz godine u godinu ima sve više poklonika i obožavatelja. Puno buke, puno buke, puno rada i puno ljubavi. Koliko ste ponosni? Vrlo ponosan i ovo je veliki uspjeh i priznanje meni i mojim ljudima koji radimo na ovom projektu vino. I ovo je jedna posebna radost i oduševljenje. 20 godina dug je put. Ja sam bio šampion na nekoliko drugih adresa i mjesta, ali ovo u Stankovcima posebna je ljubav, posebno vrijedi. Jer unatrag 20 godina iza akcije naše Maslenica, pa kasnije iza Oluje, krenuti razminirati vinograde, pa dobiti vinograde, pa dobivati vino, pa doći danas kad si započeo nešto i nakon 20 godina te proglase šampionom. Pa znači da si ljubio to što si radio i da je to jednostavno djelo ljubavi. A koliko je tu trpljenja, muke i stvaranja? To nema, to kad bi pitali danas dijete naše, znate dijete koliko smo mi tebe uzgajali mučnice? Ne, to je stvaranje djeteta, stvaranje čovjeka. Ovo je stvaranje života u Ravnim Kotarima i kotarske budućnosti. 20. obljetnica Vinkova u Stankovcima, osim po odličnom vinu, pamti će se i po promociji knjige Vinkovo u Stankovcima 2, autora Tomislava Marijana Bilosnića. To je jedna kronika svih ovih događanja i to u najužem smislu, jer sve ono što se događalo i sve ono što sam zabilježio, sve ono što sam napisao ili fotografirao ne bi stalo u možda jedno pet ovakvih izdanja. I što reći na samom kraju nego potvrditi činjenicu kako su ravnokotarske vinske degustacije svrstale Ravne Kotare uz bok poznatim vinskim regijama. Stoga živi bili, vino pili. Nakon što je u petak polaganjem vijenaca uz središnji križ na Zadarskom gradskom groblju započelo obilježavanje 24. obljetnice vojno-redarstvene operacije Maslenica 93. subota je protekla u održavanju brojnih sportskih programa, od međunarodnog turnira u sjedećoj odbojci preko malonogometnog turnira, turnira u streljaštvu VK pištoljem te memorijalnim maratonom da se ne zaboravi na relaciji Maslenički most Posedar je Podgradina Paljuv Novigrad. Igra se četvrti međunarodni turnir, bit će sastav u 6 ekipa, jedna iz Bosne i Hercegovine i 5 ekipa iz Hrvatske. Povodom akcije Maslenica obilježavanje, sportski dio današnje subota je i predviđeno je ovdje da se odigra cjelodnevni turnir, jednodnevni. Naš klub već treću, četvrtu godinu sudjeluje na ovome turniru. Turnir je svake godine sve bolji i bolji. Ja bih rekao jako dobre, ako ne čak i odlične ekipe dolaze na ovaj turnir, evo ove godine prvak Hrvatske, bosanska ekipa iz Zenice koja je
gotovo 10 godina zadnjih u samom vrhu bosanske sjedeće odbojke, a oni su viceprvaci svijeta, viceprvaci na olimpijskim igrama i tako dalje. Program obilježavanja nastavljen je u nedjelju i to koracima nade u istinu. Te polaganjem vjenaca na spomen obilježju 3. gardijskoj brigadi Kunama u Kašiću i spomen obilježju Pozdrav domovini u Islam Latinskom. Sjećanja su, a šta da kažem, kad dođe čovjek na ovo mjesto, emocije su duboke i ne može se nikad neke rane zacijeliti. Ovo je jedna od najtežih i najvažnijih vojno-redarstvenih operacija koja je značila prekretnicu u Domovinskom ratu, koja je dala dodatni moral našim braniteljima. Agresor je rekla da smo sposobni osloboditi svoje područje, isto tako i međunarodnoj zajednici. U toj teškoj operaciji se stradalo i mi evo obilazimo mjesta gdje su naši policajci i vojnici stradali, jer smo to jednostavno dužni raditi kako bi se sjećali te naše novije povijesti, sjećali Domovinskog rata koji je temelj naše samostalnosti, naše državnosti. Iako su prošle 24 godine od spomenute operacije, sjećanja su još uvijek živa. Ja sam tad imao 20 godina, dakle 93. godine kad smo bili ovdje. Evo ovdje je bilo 120 kiminobacači, tu je bilo skladište dolje za povjedništvo, na kuli Janković Stojana Izvidnica, na groblju u Kašiću su bili naši momci. Dakle, puno lijepih uspomena iz onog vremena, koliko god to čudno zvučalo danas, i kažem, bilo bi jako dobro da naša mladost, da osnovne i srednje škole nauče i vide ove krajeve, da vide što smo mi to u stvari za njih branili i obranili. Za nas je najznačajnija operacija zato što nam je vratila vjeru i što smo napokon znali da ćemo se vratiti u svoj kraj. Tako da je ona i početak. Dakle, početak i predpočetak akcije Oluja i sve ono što se događalo posle, ali definitivno za ovaj kraj ona je najvažnija operacija u povijesti Hrvatske ratovanja, zato što je vratila ponos, vratila vjeru ljudima da će se vratiti u svoje krajeve koji su bili okupirani. Također, vijenci su položeni i na Masleničkom mostu kod spomen obilježja križa za sve poginule hrvatske branitelje u spomenutoj operaciji koja je vratila vjeru u bolje sutra kako među hrvatskom vojskom, tako i među hrvatskim civilima. Još od 2010. godine cesta prema Zemuniku koja je presjecala uzletno-sletnu stazu Zadarske zračne luke zatvorena je za sav promet. Ovaj postupak izazvao je veliko negodovanje mještana kojima je to bila izravna veza sa Zadrom. 7 godina poslije napokon je potpisan ugovor o gradnji podvožnjaka ispod uzletno-sletne staze. Zemunik sa ovim potpisivanjem ugovora i izgradnjom podvožnjaka vraća opet kao jedno sjecište puteva što je bio cijelo vrijeme kroz povijest. Evo, mi smo imali prošle godine u 8. mjesecu predstavljanje monografije Zemunik u prostoru i vremenu koja na jedan sveobuhvatan način govori o povijesti i značaju Zemunika od tamo nekih 13. stoljeća pa dalje, i kroz cijelo to vrijeme Zemunik je bio, znači, sjecište i križanje puteva, bio jedno mjesto koje su ljudi dolazili, ostajali, a neki su i odlazili upravo zbog njegove prometne povezanosti. Zemunik je bio i ostao, a sad će opet biti, znači, ulazna vrata grada Zadra. Onaj kod većina ljudi koji dolaze u Zadar će prolaziti kroz Zemunik i oni koji odlaze će također prolaziti kroz Zemunik, što nam opet daje na važnosti jednog prometnog čvorišta. Postojeća cestovna prometna veza prekinuta je iz razloga sigurnosti odvijanja i zračnog i cestovnog prometa, a riječ je bila o regulativi iz Europske unije kojom se zatvorilo 14. poglavlje o prometnoj politici u pristupnim pregovorima s Europskom unijom. Početak aktivnosti vezano za njezinu realizaciju je 2010. godina kad je temeljem prometne politike, poglavlja 14 prometne politike Republike Hrvatske u pregovorima s Europskom unijom preuzeta obveza realizacije ovog zahvata dugog oko 450 metara. Njegov najznačajniji dio je
ovaj pothodnik dug stoji nešto 103 metra koji će povezati građane Zemunika i Smilčića sa Zadrom i izbjeći one konfliktne točke koje se prije toga događale na pisti zračne luke Zadar kad se preko nje trebalo prolaziti za prijeć taj put. Izgradnjom pak podvožnjaka omogućit će se veća razina sigurnosti kako prometa unutar Zadarske zračne luke, tako i lokalnog cestovnog prometa. Baš sam sretan i nekako ja sam emotivno vezan za ovaj projekt, jer 2010. dok sam ja bio ministar, tada smo morali zatvoriti tu cestu da bi zatvorili poglavlje vezano za pristupanje Europskoj uniji. I tada smo naravno potpisali promemoriju i obećali ovdje žiteljima, ne samo Zemunika, jer ova cesta je važna i za cijelovo zaleđe, i za Benkovac, dakle cijeli taj dio Ravnokotarski, da ćemo tu cestu napraviti. Bili smo uporni i evo i ovdje ljudi iz općine i Hrvatskih cesta itd. I evo, da sad ne spominjem sve probleme koji su u tom vremenu bili, danas je potpisan taj ugovor, uskoro će početi izgradnja podvožnjaka, bit će gotovo 18 mjeseci i Zadarsko zaleđe će dobiti vezu sa svojim gradom, dakle sa Zadrom, dakle sa još jednom cestom. Duljina zahvata je oko 444 metra, dok je sam podvožnjak dug oko 102 metra. Ukupna vrijednost radova je 26 milijuna kuna, a rok izgradnje je 18 mjeseci. Prije nego se počne raditi samom podvožnjaku, radit će se privremena rulnica. To je bio naš uvjet prilikom izrade projektne dokumentacije i ishođenja dozvola, što je naravno uvaženo od strane investitora, tako da se neće promet prekidati. U razdoblju intenzivnijeg civilnog i vojnog zračnog prometa tijekom ljetnih mjeseci, svi kompletni radovi morat će se izvoditi po noći. Već 5 godina stoje barikade na lokalnoj cesti koja povezuje gradove Pag i Novalju. Razlog je veliko klizište koje je svakim danom sve veće i dublje. Nalazimo se na lokalnoj cesti oznake L63001 koja je nekad bila glavna cesta između Paga i Novalje koja je povezivala južni i sjeverni dio otoka. Prije 5 godina se aktiviralo klizište i kako vidite na terenu malo po malo počela je tonut trasa ceste što je dovelo do toga da je nadležna županijska uprava za ceste dala naredbu da se cesta zatvori iz jasno vidljivih razloga. To nama kao jedinici lokalne samouprave i Pagu i Povljani i Kolanu i Novalji stvara velike probleme. Sporno klizište počelo je utjecati na stabilnost vodovodnog sustava. Ono što je isto tako veliki problem je taj što na samoj trasi ceste, odnosno uz trasu ceste, je položen i glavni otočki vodovod, znači magistralni vod od Novalje prema Pagu i kompletan južni dio otoka prima vodu preko ovog vodovoda. Kako vidite, uz trasu ceste je i šaht vodovodni, a vidi se da je taj teren zajedno sa trasom vodovoda potonuo već više od 1 metra. I postoji objektivna opasnost da se u biti to uruši, da cjevovod pukne i da kompletan južni dio otoka ostane bez vode sa kopna. Istom tom rutom prolaze i glavni optički kablovi za ovaj dio Europe. Uz trasu ceste je položen i optički kabel, i u principu i ta komunikacija je u biti ugrožena. I ono što bi želio reći je to da u principu, obzirom da je cesta u ingerenciji županijske uprave za ceste, ona nije lokalna, znači to je institucija preko koje bi trebalo napraviti sanaciju, međutim bez obzira na naše zahtjeve, apele, nije se još dogodilo konkretno u smislu osiguranja sredstava. Nema sumnje, cjelokupna infrastruktura otoka Paga je ugrožena. Sanacija ove ceste bi bila od iznimne važnosti isključivo za vatrogasce, tako i za hitnu, ali definitivno i policiju. S obzirom da ova glavna cesta koja ide iz Paga prema Novalji, znamo da opskrbljuje Zrče, to je državna cesta D106, u sezoni ona možda i preopterećena sa vozilima, osobito kada je Paški most zatvoren uslijed bure, tada je ovo jedini pravac s kojim se vozila mogu kretati na intervenciju. Zbog visinske razlike ta nova cesta D106 je recimo nekakvih 100 metara je visinska razlika između grada Paga i samog Vidikovca na državnoj cesti. S tim da vatrogasno vozilo da bi se popilo
na sam vrh i krenulo na intervenciju, treba izgubiti nekakvih 10 minuta. A dok s ovom cestom se je i bi se to vrijeme za tih 10 minuta smanjilo. Ugrožena je i sama turistička sezona, jer zatvorenu cestu koristili su brojni kupači, rekreativci i biciklisti. Sigurno da nam je to loša situacija, s obzirom da je pak poznat po prekrasnim plažama, plaže su ispod ceste, tako da dovode u neposrednu opasnost sve ove turiste koji bi željeli okupati se na miru. Također tu je problem, evo pak daje sve više i više sredstava i daje pažnju za biciklističke staze. S obzirom da je tako stanje, normalno da i biciklisti dolaze u pitanje i njihova sigurnost. Tim više, evo ove godine turistička zajednica planira sa udrugom Volim Vlašići i Naturom Jaderom organizirati biciklistički maraton koji će povezati Povljanu, Kolan i Pag, dakle i taj dio ceste. Inače povezujemo zaštićene dijelove prirode, to je Veliko Blato u Povljani, zatim Kolensko Blato i predio Dubrava Hanzine, dakle sva ona zaštićena područja. Sad naravno dolazimo u pitanje kako organizirati, kako osigurati sigurnost biciklista i svih onih koji žele sudjelovati. Iako za cjelokupan problem postoji sluha, resorne institucije nemaju ili ne žele pronaći potrebna sredstva. Trenutno je najviše ugrožen Pag i naselja južno od grada Paga, znači grad Pag i općina Povljana. Naše komunalno društvo u biti radi upravo idejni projekt dislokacije, odnosno preseljenja tog dijela vodovoda, da ne dočekamo najgore da se to uruši, nego da smo spremni odreagirati prije, a i u slučaju ako se dogodi da možemo to napraviti. Taj idejni projekt je pri kraju izrade, znači on je skoro završen, i to prijedlog je da se na neka 3 km dislocira, preseli ta trasa kako bi se izbjeglo ovu situaciju koju ste malo prije vidjeli. A koliko cijeli taj projekt košta i da li grad ima sredstava za napraviti i privesti taj projekt do kraja? Mi u ovom trenutku ne znamo još cijenu, jer tek kad se završi projekt ćemo imati onda troškovnik i možemo razgovarati o cijeni. Međutim, grad sigurno u ovom trenutku nije spreman sam to napraviti. Situacija na otoku Pagu je alarmantna, pogotovo što je ugrožena sama vodoopskrba. Katastrofa je neizbježna jer pitanje je samo dana kada će vodovodne cijevi završiti u ponoru. Unatoč različitim apelima, resorno ministarstvo već 5 godina čeka. Pitanje je što? Unatoč hladnom vremenu, ali i rukometnoj utakmici, tisuće Zadrana sinoć je posjetilo brojne zadarske muzejske ustanove. Večeras evo imamo par radionica za djecu. Jedna radionica vezana je uz izradu instrumenata u kojem smo htjeli pokazati djeci kako svaki predmet može na neki način postati instrument. Druga radionica vezana je uz upoznavanje djece sa metodama arheološkog istraživanja, tako da smo napravili za tu prigodu jednu malu maketu antičke jedne vile u kojoj su napravljeni mozaici i djeca lagano, znači, čiste pijesak s te vile i otkrivaju ostatke kako i mi na terenu radimo uobičajeno. Potom tu je i predstava jako zanimljiva publici našoj koja je postavljena u prapovijesti i ovdje se sad vidjeli, malo prije smo imali otvaranje jedne nove izložbe kolege Dina Tarasa, to je inače njegova prva izložba na što smo jako ponosni. Mladi kolega je napravio izložbu vezanu uz svjetlost na moru, kojim je prezentirao različite oblike korištenja svjetla, bilo kao svjetionike i putokaze pomorcima koje u svrhu olakšavanja putovanja noću, bilo kao predmete za osvjetljavanje samih brodova, čime su olakšavali život pomorcima na brodovima, i bilo kao transport, jer brodovi su služili među ostalim i za transport uljanica koje su u antičko vrijeme korištene za osvjetljavanje kuća. Tako da vjerujemo da ima za svakog ponešto, i za stručnjake, i za djecu, i za odrasle, i pozivam sve da dođu, inače svake godine nam se pridruže, djelatnici se trude i nadam se da ćemo zadovoljiti sve želje i potrebe. Osim stalnog postava i prigodnih izložbi u noći muzeja, Zadrani su mogli aktivno sudjelovati i u brojnim radionicama i programima. Radionica se zove Nevera, to je glazbena kreativna radionica u kojoj ćemo pokušati zvukovima, pokretima, instrumentima koje evo su cijeli dan rade, cijelu večer rade posjetitelji sami instrumente, pomoću instrumenata, improvizacije, plesa, pokreta ćemo pokušati opisati dolazak i prolazak Nevere kroz naš grad, preko naših orgulja. Naime, inspiracija za ovu radionicu su upravo naše morske orgulje. U okviru Noći muzeja u Arheološkom muzeju je tematska izložba ribolov u antičko doba i
zbog suradnje Pomorske škole Arheološkog muzeja, učenici Pomorske škole prezentiraju vezivanje udice. U antičko doba udice su se vezivale uz pomoć konjske dlake, dok je danas naravno najlonski materijal. Trstika je bila sredstvo, danas su to štapovi ribolovni i mi educiramo većinom djecu kako se vezuju udice. Da li Zadrane znaju vezati udice? Pa znaju, ali djeca ne znaju onoliko koliko smo mi očekivali da će znati. Također, ovom prilikom javnosti su predstavljeni brojni predmeti koji su nakon dugog niza godina izvađeni iz muzejskih deponija i arhiva. Ovdje Zadrani mogu vidjeti predmete iz svih odjela, iz svih fundusa odjela Narodnog muzeja Zadar, znači iz etnološkog, iz galerije umjetnina, iz muzeja grada Zadra, pa čak iz prirodoslovnog odjela. Kao na primjer ovaj puž iza nas koji je u drevnim vremenima služio kao sviralo u obredne svrhe. Posjećenost je i ove godine bila i više nego zadovoljavajuća, što potvrđuje činjenicu kako zanimanje za ovu manifestaciju ne jenjava. Zadranima smo se predstavili sa dvije gostujuće izložbe, sa glazbom, sa radionicom za djecu i naravno sa stalnim postavom koji je svaki put atrakcija na svoj način, sa obe radionice naše, dakle i puhanja, slobodnog puhanja gore u puhaonici stakla i ovdje na plameniku izrada nakita. I mislim da smo iznimno zadovoljni. U 9 sati šaljemo stalno izvještaje za MDC. Evo, u 9 sati je bilo 2300 i nešto, sad će opet u 10 biti novo javljanje. Mislim da ih je u međuvremenu stiglo još oko skoro 1000, tako da mislim da će večer završiti sa negdje oko 4000 posjetitelja, što je po meni iznimno dobro s obzirom i na utakmicu rukometnu. Evo, čujem da vodimo, što mi je jako drago. I s obzirom da je ipak hladnoća i da na kraju krajeva interes ipak pomalo, ne bih rekao kontinuirano opada, ali iz godine u godinu, dakle maksimum posjetitelja nam je bio 6200, međutim to je stvarno enormna brojka za ovako mali grad. I mislim da je posjeta sasvim u redu. Šušur po zadarskim muzejskim ustanovama trajao je sve do 1 sat iza ponoći, kada je manifestacija Noć muzeja i službeno završena. Osim zadarskih muzeja, svoja vrata u manifestaciji Noć muzeja otvorile su i brojne druge kulturne ustanove. Tako su brojni posjetitelji mogli obići i Međunarodni centar za podvodnu arheologiju u Zadru. Prošle godine smo postavili po prvi puta izložbu o istraživanjima, podvodnim istraživanjima koje je naš centar provodio. Tijekom godine smo promijenili pa smo imali postav o istraživanjima ove crkve Svetog Nikola. Međutim, za Noć muzeja odlučili smo se vratiti nazad na stari postav koji je posvećen podvodnoj arheologiji, znači u cijelosti. Djelomično je izložba ista, odnosno riječ je o istim nalazištima, međutim, novi predmeti u zadnjih godinu dana koji su pronađeni su sada uključeni u ovaj postav. A rekao bi da imamo par ovako iznenađenja, kao što je ta ronilačka stara kaciga iz sredine 20. stoljeća koja upravo zanima velik broj mladih posjetitelja. Evo, dosta je djece uključeno, da li su oni organizirano došli? Pa čini mi se da jedan dio njih je i da dolaze kao izviđači, škole i tako dalje. Drago nam ih je vidjeti u tom velikom broju, stvarno čini mi se da je djece više nego prošle godine. Ovom prilikom centar je otvorio i vrata crkve Svetog Nikole, koja će u skoroj budućnosti biti pretvorena u muzejski prostor. Kada će zaživjeti za muzej, to ćemo vjerojatno još čekati, zato što je obnova sama koja nam predstoji dosta zahtjevna i skupa. Međutim, crkva Svetog Nikola je već na neki način u funkciji, jer u zadnjih godinu dana, kao što znate, imali smo ovdje i kazališne predstave i koncerte, tako da mi smo je očistili i uredili da se može koristiti kao nekakvi prostor za nekakve manifestacije. Međutim, njoj predstoji jedna velika obnova koja će koštati sigurno više milijuna eura da bi se onda u konačnici otvorila kao muzej podvodne arheologije.
Manifestacija Noć muzeja ima iznimnu edukativnu svrhu, jer na ovaj način brojni učenici, ali i posjetitelji, stječu određena znanja o povijesti i kulturnoj vrijednosti grada te prostora na kojem žive. Što ste vidjeli? Vidjeli smo muzeje. Koji? Puno muzeja. Kad ste krenuli? A krenuli smo tamo u četiri i pol. I što vam se najviše svidjelo? Meni se najviše svidjelo muzeja antičkog stakla. Zašto? Ne znam, tako mi je, lijepi mi je. Što si ti sve vidjela? Muzeje. Što si naučila? Naučila sam nešto o staklu, o povijesti, povijesti grada Zadra i tako. Koji se tebi muzej najviše svidio? Isto muzej stakla. S obzirom kako interes za ovu manifestaciju ne jenjava, vjerujemo kako ćemo i u narednim godinama uživati u muzejskim programima u sklopu Noći muzeja.